Predstavnici francuskog grada La Fère les Olivier, s kojima kulturno-umjetničko društvo Vatroslav Lisinski gaji prijateljske odnose već 26 godina, posjetili su gradsku upravu grada Crikvenice. Predsjednik kulturno-umjetničkog društva Vatroslav Lisinski Marijan Jurinčić prisjetio se početaka prijateljskih odnosa te susreta koji su se događali tijekom godina. Da su doista više navrata, mislim 4-5 puta, sa velikim kamionom, šleperom dolazili i donašali nam robu, pomoć, humanitarnu. No, mi smo ih čekali, Čedo Dračić i ja obično na granici. Jer prvi kontakt je bio za škole. I onda svi đaci su donesli nešto. Jer kad je to počelo, to je počelo po letu. A mi smo htjeli da prvi kamion dođe za Božić. I zahvaljujem se što ste se odazvali našem pozivu. Da se tu nađemo, da se upoznamo. 25 godina je stvarno jedan period, 25 godina pomoćanstva i prijateljstva koje njeguju KUD Crikvenica sa vama je stvarno nešto vrijedno spomena. I mi ćemo svakako nastojati da se to i produži i da to opstane. Kod nas je lijepo, a isto tako kad mi želimo kazati kao, na primjer, nešto je lijepo, ko u Provansi. Onda ja vjerujem da je tamo predivno. I nadam se da ću jedan put imati priliku da dođem tamo. Gradonačelnik Rukavina izrazio je želju da se prijateljstvo i suradnja na kulturnom i sportskom planu intenzivira i nastavi, dok je njegov francuski kolega izrazio zadovoljstvo prvim posjetom Crikvenici i dugogodišnjom suradnjom. Ovog putovanja supruga i ja rado ćemo se sjećati i čuvati u srcu. Hvala vam još jednom.